Prije nekoliko trenutaka ovdje je završila preskonferencija glavnog tajnika NATO-a koji je rekao da je Europa sada suočena. Od danas imamo rat u Europi, dimenzija i tipa kakvog smo mislili da postoje samo u povijesnim knjigama. Za sutra je sazvan izvanredni summit lidera NATO-a u virtualnom obliku do duše. Na njemu bi Hrvatsku trebao predstavljati predsjednik Zoran Milanović. Barem nam je tako prva informacija, svojevrsna potvrda došla iz vlade. Dakle, premijer Plenković ne misli na tome biti. On je večeras na summitu lidera Europske unije, sazvanom hitno također zbog ruske invazije na Ukrajinu koja je započela rano jutros u jutarnjim satima, a predsjednik Milanović trebao bi, po onom što sada znamo, sudjelovati sutra na tom izvanrednom virtualnom summitu lidera NATO-a, gdje bi trebalo biti potvrđeno jedinstvo NATO saveznica u tome da stoje uz suverenitet i teritorijalni integritet Ukrajine i da su spremni braniti države članice saveza. Dakle, tu je ta distinkcija, nitko u NATO-u pa ni ovdje sada na preskonferenciji nema govora o tome da NATO šalje postrojbe u Ukrajinu, ali NATO šalje i jača obranu i odvraćanje u istočnim državama saveznicama. I potvrđeno je, danas glavni tajnik je potvrdio upravo ono što smo i pisali u današnjem izdanju Večernjeg lista, a i u premium izdanju na webu, da se podiže borbena gotovost NATO saveza, aktivirana je, dakle, NATO je aktivirao obrambene planove, to je točan citat glavnog tajnika Stoltenberga. To znači da glavni zapovjednik NATO-a za Europu jednostavno dobiva pod svoje zapovjedanje dio kapaciteta, vojnih kapaciteta, zrakoplove, mornaricu, razne druga vojne kapacitete od država saveznica, dakle prelaze s nacionalnog lanca zapovjedanja na NATO pod zapovjedništvo glavnog NATO-ovog zapovjednika za Europu. Hrvatska, koliko znamo, a neslužbeno smo provjeravali u tome, ne sudjeluje nikakvim doprinosom, ne očekuje se od Hrvatske. Tu prvenstveno u prvom redu sudjeluju najmoćnije vojno, najsposobnije saveznice ili države koje su najbliže granici prema Ukrajini. Hrvatska nije ni jedno ni drugo. Vidjeli smo da je na zahtjev niza država saveznica, Bugarska, Češka, Estonija, Latvija, Litva, Poljska, Rumunjska i Slovačka su imenovane. Na njihov zahtjev su održane hitne konzultacije Sjevernoatlantskog vijeća po članku 4. Dakle, to je članak koji prethodi članku 5, čuvenom članku 5 o kolektivnoj obrani, koji kaže da je napad na jednu saveznicu napad na cijeli savez. Članak 4 je konzultacije koje se pokreću u slučaju da neke članice, neke saveznice osjećaju prijetnju koja još nije neminovna, ali postoji možda opasnost od nje. Dakle, u ovom trenutku nitko od NATO saveznika ne javlja da vidi ugrozu prema svom teritoriju, ne javlja da se bilo kakvo preljevanje ove deeskalacije i nove ruske agresije na Ukrajinu preljeva na njihov ili u smjeru njihovog teritorija. O tome nema govora, ali NATO i odavde danas šalje poruku da zapravo će redefinirati potpuno ovaj događaj, jutrošnji, ruska invazija na Ukrajinu, da će redefinirati i sigurnosnu arhitekturu u Europi i postupanje NATO-a. Stoltenberg je danas eksplicitno sad ovdje rekao da danas možda nije dan kad će imati sve odgovore na to kako će se NATO ponašati. Oprostite na ovoj malom na tehničkoj smetnji. Stoltenberg nije danas rekao da kako će se NATO ponašati u tom novom normalnom, rekao je da je danas prerano za to, ali novo normalno sasvim sigurno slijedi. NATO će redefinirati način na koji se postavlja prema Rusiji, prema agresivnoj Rusiji. To redefiniranje će se možda jasnije pokazati nakon tog izvanrednog samita lidera sutra. Predsjednik Milanović, dakle, po onom što sada znamo, očekuje se da će predstavljati Hrvatsku na tom virtualnom samitu.
Što je zanimljivo, jer čuli smo izjave predsjednika Milanovića o ovoj krizi, o Rusiji i o Ukrajini, izjave koje je davao u proteklih nekoliko tjedana, da ih sada ne prepričavamo, ali koje se svode na njegov citat: kad je požar, Hrvati bježe van od što dalje od tog požara. Dakle, Stoltenberg je i ovdje danas na preskonferenciji rekao da su saveznici ojačali svoj istočni dio saveza upravo kao znak obrane i odvraćanja Rusije od ove invazije na Ukrajinu, koju je NATO i prognozirao, odnosno prema obavještenim podacima najavljivao javno, pokušavajući je spriječiti. Stoltenberg dakle kaže da cijelo to ojačavanje se vidjelo. Hrvatska, barem iz izjave predsjednika Milanovića, u tom ojačavanju nije nikako sudjelovala, ili po Milanoviću nije htjela sudjelovati. Upravo suprotno, on je rekao da će, ako stvari eskaliraju, povući hrvatske vojnike do zadnjega. Mislio je na povlačenje iz NATO-ovih misija ojačane prednje prisutnosti u Poljskoj, ali odande su hrvatski vojnici već povučeni redovnom rotacijom, i to prije te Milanovićeve izjave. Sve to znamo, događalo se i prije, ali ovo su sada potpuno nove okolnosti. Rusija je pokrenula invaziju na Ukrajinu i Stoltenberg je isto ovdje spomenuo da je ovo svjesna, hladnokrvna i dugo planirana invazija. Da je ovo, da su unatoč litaniji laži Kremalj i njegove namjere, dakle namjere Rusije i Putina, su danas jasne i može ih vidjeti cijeli svijet. Unatoč svim tim uvjeravanjima da je gomilanje ruskih vojnika uz granicu prema Ukrajini bilo zbog vojne vježbe, da je na zapadu vladala ruska histerija, dezinformacija o tome da se Rusija sprema na invaziju. Dakle, po Stoltenbergu poruka cijeli svijet sada može vidjeti vrlo jasno kakve su Putinove namjere. To je ozbiljna prijetnja euroatlantskoj sigurnosti, to je također bila poruka. Dakle, sve su to poruke iz NATO-a koje su prva reakcija. I najvažnija je možda ova o mobiliziranju bojeve spremnosti NATO-a, dakle prelasku dijela vojnih kapaciteta NATO-a pod zapovjedanje glavnog NATO-ovog zapovjednika za Europu, ali nikakvog preljevanja eskalacije u Ukrajini prema teritoriju NATO saveza za sad nema, ili se ne javlja, ili nije vidljivo. Javljat ćemo se odavde iz Brisela kako se nove stvari budu događale ovdje u Europskoj uniji i u NATO-u.